ponovno na more, ali ne ono Hrvatsko, nego Švedsko, jer naš sugovornik Slaven Španović koji nas čeka u Švedskoj je negdje između Irma i Irta, ili kako se već zovu ti otoci koje vidimo iza njega. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro, Hrvatska. Na Luftiću ste, ili? ne tako ugodno Luftiću, više na nekoj... Na stijeni. Na stijeni, a s koje lokacije, dakle, u Švedskoj nam se javljate? Lokacija je jezero Vätter u gradu Jönköping. Gdje ste na privremenom radu? Točno. Promjesečnom privremenom radu u kazalištu ovdje. E sad, Švedska se posljednjih mjeseci, zapravo od početka pandemije, spominje kao zemlja koja je odlučila malo drukčije pristupiti cijeloj priči kad je korona u pitanju. Prilično liberalno je pristupila svemu i bez nekih velikih ograničenja. Kakva je trenutno situacija kad su brojevi u pitanju? Brojevi, koliko sam ja pročitao, zadnja cifra je bila negdje između 5000 i 800 i 6000 ljudi koji su, jel, navodno umrli od koronavirusa ili sa koronavirusom. Što se tiče nekog okruženja u kojem se ja krećem svakodnevno, određene mjere predostrožnosti su preduzete, dakle, drži se nekakva distanca. Mi smo čak i u režiji predstave morali uključiti, spomenuti virus, zadržavati neko odstojanje među nama na sceni, u kazalištu izvjesni odjeli u kazalištu su preduzeli, jel, mjere nošenja i maske i tako dalje. Međutim, općenito kolektivno ljudi nisu previše uplašeni. Radi se o tome da se slušaju savjeti stručnjaka i vlasti ovdje, i za sada dalje na snazi mjere da nisu maske obvezne, da se ljudi samo pridržavaju onih klasičnih odredbi, a to je, dakle, održavanje distance između drugih, redovito pranje ruku, pri javljanju nekih simptoma, onih klasičnih, kašljanje, temperatura, glavobolja i slično. Odredba je da se ostane doma, da se prijavi da si bolestan na poslu, onda ako se želi vratiti prije na posao, ide se na test na koronu, i zapravo sve slično ili isto kao i ostatku svijeta. Međutim, činjenica je da ovdje nemamo takvih odredbi u smislu nošenja maske kad se odlazi u trgovinu ili kad se odlazi na posao, i dalje su to neke vrste preporuka i ostavlja se na vlastitu odgovornost. Ako netko želi ili ne želi, međutim, mora se poštivati ono da se drži distanca i da ako neko ima simptome, da ostane doma. Ima li onih koji imaju maske u javnom prometu ili u dućanima, ili su u Švedskoj, dakle, svi gotovo bez maske, da se maska jako rijetko može vidjeti? Pa, velika, velika većina, ako se može tako reći, ne nosi maske. Naprimjer, kad sam bio doma u tom gradu gdje živim, u Vesterusu, koji je 3 sata odavde, vidio sam jednog čovjeka u automobilu, starijeg čovjeka, nekih 70 godina, da je nosio masku. U dvije trgovine u kojima sam bio, nitko nije nosio masku. Ovdje u trgovinama nikoga nisam vidio da nosi masku, u velikim trgovinama niko. Možda samo se vidi u pogledu ljudi, onako da nekog pogleda na blagajni, e sad si mi malo preblizu, zato što su postavljene one crte za odstojanje. I to su uglavnom stariji ljudi koji s razlogom, jel, su malo više zabrinuti oko svega toga. Međutim, najveća većina ljudi ne. Naprimjer, evo, spomenuo sam kazalište. Jedan odjel u kazalištu, odjel za kostimografiju, oni su zapravo odlučili da se oni tako štite od potencijalne zaraze, i svatko ko dođe na probu kostima mora staviti masku, one nose masku i to je to. Međutim, u ostalom dijelu kazališta je potpuno normalno, bez maske. A publika? Publika. Odredba i dalje koja je na snazi je da je ograničenje na 50 osoba u publici. Međutim, vidio sam prošli četvrtak je prijedlog od glavnog epidemiologa ovdje u Švedskoj da se ta granica pomjeri sa 50 na 500. Međutim, to još nije došlo na raspravu u vladu, to je dalje samo neki prijedlog s njihove strane, u smislu da se to može sprovesti na one neke
dvorane i prostore gdje je to moguće sprovesti, na primjer stadione ili neke velike konferencije, restorane koji poslužuju vani i slično, pa čak i kazalište. Mi smo obuhvaćeni s time. Međutim, dvorana u kojoj ću ja igrati predstavu je dvorana od 120 mjesta, sad je ograničenje na 50 mjesta, pa je pitanje koliko će se tu što promijeniti. Međutim, zvuči optimistično, pa eto, vidjet ćemo. Što je sa zdravstvenim sustavom? Ide li se kod liječnika normalno? Je li sustav preopterećen? Spomenuo si na početku 6000 oboljelih, ali pretpostavljam na veličinu zemlje da to nije problem. Oko 6000 umrlih do sad. Broj oboljelih, nisam siguran koliko je, preko 80000, valjda, jel? Međutim, zdravstveni sustav, koliko ja znam, nije preopterećen. Jedino je stvar da su i oni preduzeli, to jest prihvatili slične savjete epidemiološke, da smanje možda broj primanja pacijenata dnevno ili da se smanji, na primjer, ako žena dolazi s mužem na provjeru trudnoće, da dođe sama i takve slične stvari. Sad, na primjer, glede testiranja, znam da se nekoliko u kazalištu, u ovom ansamblu koji rade mjuzikl, njih je dosta puno, njih je 30-ak, da je jedan član ansambla, jedan glumac, imao, bio pozitivan na koronu i onda su stoga oni morali prekinuti tjedan dana probe i svi su se morali testirati i onda čekati dok se testovi završe, točno, hvala. Međutim, onda se dogodila jedna čudna stvar, da on ima svoju djevojku s kojom živi, naravno, skupa, i on je imao nekakve blage simptome. Imao je samo da je blago izgubio osjetilo mirisa i okusa, dok je ona dobila sve simptome, i kašalj, i kihanje, i temperaturu, i glavobolju, sve moguće. On je bio pozitivan na koronu, ona je bila negativna. I takvih je slučajeva sve više. I onda to je taj dio toga. Što su testovi, koji su testovi, su dobri. I to onda zbunjuje ljude. I neki se uplaše, neki su samo više zbunjeni, neko uplašeni. Dobro, ta priča je ista, mislim, u cijelome svijetu. Još samo kratko za kraj, zanima nas što je s gospodarstvom. Ima li pada BDP-a, odnosno gubitka radnih mjesta? Jer znamo da karantene, one kako smo mi iskusili, u Švedskoj nije bilo. Točno, nije bila jednako ista karantena, međutim, jednako isti je utjecaj na ekonomiju, može se reći. Puno ovih obrta je zatvoreno, puno malih biznisa je isto prekinuo sa poslovanjem. Baš sam nedavno čitao da su i neke mljekare čak da su se zatvorile i slično. Dakle, posljedice koronavirusa na ekonomiju slično. Da, hvala lijepo, kreću nam i vijesti, puno sreće u daljem radu i što manje korone želim. Hvala Slavene, bok!